Međunarodni dan maternjeg jezika. Sve vas srdečno pozdravljam, danas ćemo obilježiti Međunarodni dan maternjeg jezika. Međunarodni dan maternjeg jezika obilježava se svake godine 21. veljače sa ciljem unapređivanja, učenja i razvoja maternjeg jezika, te njegova njegovanja jezične i kulturne različitosti i više jezičnosti. Proglasio danom svih jezika na svijetu. Pohvala je svakog jezika posebice jer je svaki jezik nekome materinji jezik. Tako je i naš hrvatski. Obilježimo Međunarodni dan maternjeg jezika i kao dan hrvatskog jezika. Ovom manifestacijom želimo istaknuti važnost očuvanja materinjeg jezika, svih njegovih narječaja i delikata, te pozvati javnosti sa bogatom hrvatskom jezičnosti, baštinom i sjajnom jezičnom povijesti. Na panojima možete pogledati izložbu dječjih radova. Hrvatski jezik u mojoj pjesmi, u mojem stripu, u mojoj lektiri, u mom projektu. Učenici su to pripremili na satu hrvatskog jezika. Na panovu možete razgledati i glagoljičko pismo na radovima naših učenika, a pripremila ih je učiteljica vjeronauka na nastavnoj skupini glagoljaštva. U nastavku ćemo čuti recitacije naših učenika 5. i 7. razreda na kajkavskom narječju i na književnom jeziku. Potom ćemo čuti šestaši i osmaše u pratnju učitelja hrvatskog jezika, a u glazbali su stikove Petra Preradovića, Vladimira Nazora i Blanke Dovjeka Matkovića. Sada možemo pogledati filmić Moj jezik, moja baština, a pripremili su ga učenici 7. razreda sa svojom učiteljicom hrvatskog jezika. Uživajte u nastavku programa. Hvala svima na pažnji. Moja mala kap, gle, jedna duga u vodi se stvara i sja i dršće u hiljadu šara. Taj san u slaku da bi mogao sjati i moja kaplja pomaže gatkati. Dragutin Tadijanović, visoka žuta žita, kada u rumene zore ili u jasno jutra prolazi poljima rosnog, gdje mlad vjetar njiše teške glasove visokog žutog žita. Iznerada stanem i gledam, moje srce od radosti glasno kuca kao zlatan sat. Thank you.
veliki zrasel. Čujem da ti je jako teško, da ti nešto strašno muči, da ti je stvarno tjesno, na ulici i u kući. Daj odmah ni lijevom rukom, daj odmah ni desnom rukom. I odlučno čvrsto kreni, da ne čuje nekim zvukom. Kreni stazom koja nema. To će biti tvoja staza. Tko zna što ti sutra spremam, taj te put bez putokata. A znaš, to je tvoja cesta, što nekamo ipak vodi. Da na njoj nema mjesta za drugoga. Zato prođi. Ako ipak nekad negdje na ludi kamo se zakoračiš, pa kad glavu na tlo tresneš, nemoj zato da se smračiš. Već molim te, junak budi, ko da ništa bilo nije, pa nastavi s ovom cestom još oštrije nego prije. Kad ti je zbilja dobro, kad pomisliš da si snažan, smiri malo svoju snagu, nemoj praviti se važan. I nastavi svojom cestom, niti lijevo, niti desno. Po širokom hodaj usko, a napni se kad je tjesno. Jedno će od danas tići, naprijed samo tvoga puta. Dok ćeš časa možda biti, bez cipela i kaputa. Ali ću znati što si tko si, koliko zbilja vjeriš. Da si netko samo zato što jedino svoj put vjeriš. Za grada mora je ljuko, plavo se jutro rađa, a vjetar lagano tuko, budi jadala lađa. Mornarima su mori ščela, stižu većinu noći, diži tedra bijela, moramo dalje početi. Kada brode oblaci po svodu, kada zori u mlinovom planu, kada izvorađujemo vodu, svijet se skriva tu na dječjem dlanu. Djeca nas svjetuju na dlanu, oni znaju putove do sreće. Zato, jutra kad smo svi slanu, nikad tužno zaboraviti neće. Da se mi propinje, takva moć je vjetra koga.
zamislili da bi sad u nastavku išao, nije rad naših učenika i učenika naše škole, ali ja samo za završetak da vidite kako recimo s interneta je rad, kako je neko vizualizirao pjesme i onda ćemo poslije toga privesti kraju i nadam se onda da ćete imati završni dogovor sa učiteljima na satima kod kojih ste trebali biti. Hvala vam svima. Плачь на ночь, и всем лавы.